Danas mi je kao potpredsjednici Odbora za Ustav, Poslovnik i politički sustav bilo jako neugodno i jedan sram sam doživjela kako je zapravo predsjednik toga odbora silovao demokraciju. Mi smo zapravo svi se osjećali ono otvornih usta. Šta se sad zapravo dešava? Taj prigovor koji su smislili je prvo neutemeljen. On nema nikakvog utemeljenja u Poslovniku. Ali smišljali su to da bi jednostavno da ne bi raspravili o izbornim jedinicama, da ne bi nitko od nas ušao u tu radnu skupinu i to odijelo koje će oni skrojiti. To odijelo će biti HDZ-ovsko koje neće pristajati građanima Republike Hrvatske. Dakle, mi ćemo se boriti u svakom slučaju da to srušimo, to njihovu kuhinju koju su već odavno smislili i u koju kuhinju nitko iz oporbe ne može ući. Dakle, ovo je danas bilo stvarno prestrašno, silovanje demokracije i bacanje bombe na samu demokratsku ustanovu Hrvatski sabor. Evo, hvala.